Miloše, samo da se javim. Halo? Šta kažeš? Nije si subscribe-ovo. Jesi nije subscribe-ovo? Aha, jesi, dobro. U redu, Miloše. Subscribe-ova se. Drugar, otkud vi ovdje znate ko ste me prepar? A drugar, danas je vrijeme za novi video. Nadam se da će vam se sviđa ovaj video koji ćete da pogledate. Miloše, hajde da radimo novi video. Ajde! Ćao drugari! Dobrodošli u moj novi video. U današnjem video će Miloš meni, a i vama da pokaže njegove omiljene igračke. Miloše, koji su tebi omiljene igračke? Puške, mef i gormiti. Pa ćeš nam pokazati kako izgledaju te nove puške i gormiti? Da! Ajde! Miloše, možeš li nam nešto više objaviti ovu pušku? Da, Milana! Ali Miloše, kako da ubacimo metke? Gdje se ubacimo? Samo Milana pritisneš ovo dugme. Aha, Miloše, pogledajte drugari, kad pritisnem ovo crno dugme, ovo kao malo burince, će nam iskočiti i onda ćemo moći da stavimo metke. A unutra možda ostane 8 metaka. A Miloše, gdje se ova puška repetira? Ovdje, Milana. Aha, u red, ali Miloše, samo malo pazi. Da, hoću. Pa Miloše, puška uopšte nije zaustavljena. Ja sam ti rekla da moraš da paziš. Da, drugar, Miloš ni malo neće da ne sluša niti da pazi. U redu ćemo da pokažemo drugarima i da ti meni pokažeš neku drugu pušku. Da, ajde! Miloš, ovo uopšte nije neka puška. Ovo kao da je mali pištolčić. Baš je zgodno. Miloše, a gdje su ovdje ubacili metci? Ja još uvijek ne znam gdje se ova puška repetira. Ona nema ovu gore sivu kao što ova drugar puška ima. Pogledajte, sve nekako neobično. Miloše, možeš nam ti objasniti gdje idu metci i kako se repetira? Da! Miloše, a gdje idu metci? Ovdje samo staviš, Milana. Drugari, pogledajte, evo sad ćemo mi uzeti metak i staviti ga. To ovako izgleda. Tu se jednostavno ubaci metak. A drugari, ja stvarno ne znam gdje se ovo repetira. Miloš, ajde da nam ti repetiraj. Hajde! Aha, dakle tako se repetira. U red, pogledajte drugari. Ovdje povučemo za ovu ručicu i ona je repetirana. Miloše, kako se ovo puca? Skontala sam kako se puca. U red, drugari. A Miloše, kako je ovo neka velika, ogromna puška? Hoćeš nam pokazati nju? Da, ovo se Milana rasklapa. Stvarno? Da, ali ja mislim da ovdje iza fali jedan dio. Da, aha, znači ovaj dio. Evo ga, drugar, mi smo u glavi, pogledajte ovo kolika je puška. Ogromna je. Ja još uvijek ne znam kako se ovo repetiram ti gdje ide metci. A Miloše, ovdje se stavljaju metci. Šta je ovo uopšte? To je sam zver, Milana. Aha, drugar, pogledajte, ova puška ima 3 sanžira. Ima 2 ova mala gdje ide po 6 metaka. A ovdje imamo jednu ogromnu gdje se unutra stavljaju baterije i ovdje možemo da je uključimo. A ovdje drugari ide 18 metaka. To je baš dobro. Miloš, ajde da ovo napunimo sa metcima i da stavimo ovdje. Ajde! Ajde! Evo ga, sad ću ja ovo da stavim i sad ćemo ovdje da je ugalimo. Ovako drugari. Eto ga, ugali smo ovu pušku. Miloše, gdje se repetira? Ovdje! Aha, ajde sad opali. Aj! Drugari, jeste vidjeli kako brzo ispuca? Ova puška je nevjerovatna. Miloše, hoćeš nam sad pokazati svoje gormite? Da! Ajde, drugari, sad će nam Miloš pokazati gormite.
Slušaj, koji ti je omiljeni garnić? Ovaj, Milana. Aha, znači ovaj. Pogledajte drugar kako je pa strašan garnić, ali mu je zato jako lijepa boja. Pogledajte ga, on ovako izgleda, a ovdje iza ima i ovaj rijep. Pogledajte, ovdje ima čak i neke boje. Baš je... Izvinila se samo da se javim. Halo, što kažeš? Nije se subscribe-ovo. Da se nije subscribe-ovo? Aha, jesu, dobro. Uredno, ja sam subscribe-ila sad za sve. Znači, ovo je omiljeni garnić? Da! Iskreno, čak će i meni opet biti omiljeni garnić. A drugar, došli smo na kraju ovog videa. Vama ako se svidjelo video, lajkujte ga. Ako se niste subscribe-ovali, bit će problem.